Iza hrvatskih rukometaša sjajna je utakmica protiv Belgije u drugoj fazi svjetskog prvenstva. Teoretski šansa za četvrtfinale postoji, a očekivanje igrača i navijača donosi nam Zorana Čičak-Kulić. Gol pa obrana za kraj. Hrvatska je protiv Belgije upisala uvjerljivu pobjedu. 8 golova razlike i Mate Šunić, koji je napravio ono što već dugo nismo vidjeli. Skupio je 20 obrana i titulu igrača utakmice. Šunić skida zicer. Zadovoljan sam sa jučerašnjom izvedbom, a kažem, opet vraćam se na to, ne bi isticao ni sebe ni nikoga od ostalih igrača posebno, ni juče ni ove dane prije. U Hrvatskoj je zvijezda bila ekipa, tako bi trebalo i ostati. Na kraju nismo napravili onu razliku što smo mislili napraviti, ali mislim da je na kraju krajeva najbitnije da smo dobili utakmicu. Borba na terenu, ali i na tribinama. Puna dvorana Danaca i dalje na piku ima našeg kapetana. Nije dugo trebalo da im uzvrate hrvatski navijači. Podrška je stigla danskom jučerašnjem protivniku SAD-u. Puna arena Danaca, nekako su se namirili na vas večeras, ali niste se pokolebali. Pa niste, to je spor. Ja sam baš uživao danas na utakmici. Kao i naši navijači. Naši navijači su bili fenomenalni. Cijeli turnir su uz nas. Jedno veliko hvala. Iako u manjini bili su glasni. Plešću samo protivniku, to nije okej. Okay. Svađaju se s nama što mi u biti navijamo. Poruka svim našim ljudima, dođite, bodrite nas. Kad nas je više, jači smo sigurno, jer bolji smo, možemo, no, puno više možemo. Premalo nas je bilo. Ja mislim za drugi ovaj meč ili nešto da nas još više bude. Zato svi trebaju doći. Iduća utakmica sutra, a suparnik je Bahrein. Već duže vrijeme rade dobre rezultate, tako da se moramo ozbiljno spremiti. A na nama, ako se ukaže to čudo što spominjamo, da pokušamo nabiti tu bolju razliku i pobijediti. Biće potrebno i više od toga. Sigurno je da će hrvatski rukometaši dati sve od sebe za pobjedu.